rasvijetu svi pravi odnosi sa državom u koje smo bili, dakle, sa Jugoslavijom. Evo, 8. listopada svake godine mi stoga i obilježavamo kao dan Hrvatskog sabora i vi ste došli u oči obilježavanja dana sabora na naš dan otvorenih vrata, stoga dobro došli. Tako sam ljuta, da bih sad lupila tu i čekam da bude sjednica, da im velim sve što mislim ja penzioner. Dobar dan. Nema dalje, nema dalje, nema dalje, svoj. O, Bog, kako ste? Dobro sam i. Drago mi je da ti došla u Sabor. Da, kako vam je tu kad razgovarate? U Saboru? Da. A ovi si s kim? Da je s nekim je lijepo, a s nekim baš i nije. Ovi se iz kogu. Da. U saborskoj kantini su različite cijene za saborske zastupnike i za sve zaposlenike. Znači, naši obroci saborskih zastupnika su oko 5,5-6 eura, a za zaposlenike, dakle sve o čemu je predsjednik govorio i iz drugih institucija koja dolaze su znatno niže, sad ne znam točno koliko, samo da znate, evo, to je cijena koja je povišena, baš je napravljena ta razlika između zastupnika i svih zaposlenika, znači mi plaćamo 6 eura po obroku. Zahvaljujem. Ja sam Gracija Đurica Perković i ja bih vas htjela pitati koliko sati vi radite. O, kako? To je jedno teško u ovom poslu. Tu nemamo određenog radnog vremena. Nekad nam se dogodi da radiš cijeli dan. Kreniš ujutro i završiš u skoro malo ponoć. A ima dana kad je manje posla, pa drugi se onako, kao da se na svom normalnom radnom mjestu. Ono što se stvara često dojam da oni koji nisu u sabornici, da ti ništa ne daju. E, to vam može biti tako, ima i onih koji ne dođu, izabrani su 4 godine i traje mandat. Ali nemojte sad isto nasesti tu na propagandu, da sad ono koga nema ovdje, da te ništa ne daju. Imamo u Saboru i puno gradonačelnika, načelnika, imaju i neke druge poslove. Imamo zastupnika koji su aktivni na terenu pa obilaze svoju bazu, ljude koji su birali, susreću se tamo s građanima, sudjeluju na različitim događajima. Znači, teško je procijeniti ovako od prve da onaj koga nema svaki dan u sabornici, da on je nužno loš zastupnik i da ne radi svoj posao. Opomenu, a tom prigodom, znači,
povreda je članka zato što mi kolegica krivo pogledala. A tom prilikom evo želimo pitati vas kako se, jer činite mi se kao osoba koja voli jedan određeni red i kada se dogodi puno tih povreda vidim da vas kad znaju malo izbaciti iz takta, pa me evo zanima kako se vi nosite s tim. Dobro, kako se ja nosim s tim, nekima je to simpatično, nekima ne vole, nekima je drag način na koji vodi, nekima ciljaju, kao i uvijek u životu, ne možeš se svima dopasti, niti baš dobro težiti tome da te svi vole, jer onda to nešto više.